Pozdrav ekipa, ja sam Marin Prpić, koktele Flavor Majster. Neki su me možda gledali na Super Talentu 2018. koji nisu, evo u nastavku slijedi klip s mog prvog nastupa na televiziji, odnosno sa audiciji. Tako da lijepo se smjestite, ako se niste pretplatili, pretplatite se, like, komentar, ako vas što zanima pitajte i uživajte. Gleda. Biće Tringleta. To me uvijek nervozira, hoće mu uspije, samo da mu ne padne. Tak isto ko kad ti najavu govoriš strahom, hoćeš dobro izgovoriti. Hoće dobro, hoće zafufljat, nećeš. Dobro, kod mene znaš da hoću, pa tu nema dileme. Veca se puste. Naravno, ne pokušavajte u svojim domovima, jer će stakla biti posvuda. Govorim iz prve ruke. Sladak je. Dečko, radiš show, nema šta. Nema, pazi. Možeš vidjeti kako njega ubriti. Tek, jo. Evo, showman pravi. Klipova, pretplatite se na moj YouTube kanal te me gledajte na društvenim mrežama. Vidimo se u sljedećem klipu. Hvala vam lijepa. Živjeli. Mangot.